U Novom Gradu obilježena godišnica stradanja Srba u Oluji. Pomen za 4000 Srba ubijenih u Prebilovcima. Lideri SNSD-a i SDA u akciji, ko su podanici, a ko loš narod, Izetbegović ne preporučuje Šmitu sastanak sa predstavnicima Republike Srpske. Predsjedništvo Skupštine boračke organizacije smijenilo Gorana Rogića. U Beogradu sahranjen Miroslav Lazanski. U Prnjavoru vidljive brojne štete nakon olujnog nevremena, drveće je oštetilo nadgrobne spomenike u Hrvaćanima. Vaterpolisti Srbije u finalu olimpijskih igara. Vrijeme, sutra sunčano i toplo uz malu oblačnost.